Novi metri asfalta koji su položeni u mjesnoj zajednici Kostajnica su, kako je rečeno, od velikog značaja za mještane ovog sela. Prema riječima gradonačelnika Obrena Petrovića, grad Doboj će i u buduće nastaviti sa uređenjem putne infrastrukture u ruralnim područjima ove lokalne zajednice. Raspisani su mnogi tenderi, tako da dobili smo i sredstva od vlade Republike Srpske oko 1.800.000. Imamo projekte koje u gradu radimo, znači juče je završen tender vezan za toplifikaciju, za ustoru, kanalizaciju, za ustor, to je oko 3 milijuna maraka. Nastavljamo na osnovu budžetskih sredstava, na osnovu pomoći vlade Republike Srpske, mi to radimo, tako da smatram da tek u oktobru, na vreme, imate veliki dio posla koji će biti na terenu. Sanirana je jedna dionica puta koja je od vitalnog značaja za mjesnu zajednicu Kostajnica. To je bio prijedlog savjeta mjesne zajednice Kostajnica. To je kontinuitet aktivnosti koje je gradonačelnik provodio u prethodnom periodu. Ja se nadam da ćemo u narednom periodu završiti ono što smo planirali, što je kandidovala savjet mjesne zajednice Kostajnica, a gradonačelnik nas je uvijek podržavao i ja se nadam da će to tako biti i u narednom vremenskom periodu. U narednom periodu na seoskom području bit će asfaltirane one dionice puta koje savjeti mjesnih zajednica predlože kao prioritetne, odnosno za koje ocjene da su od vitalnog značaja za mještane.